Metar po metar kamena iz zemlje i od mula nastane lučica. Ovo nije priča o mađioničarskom triku gdje je netko lučicu doslovno izgradio preko noći. Ovo je priča o sustavnom problemu institucija koje godinama nisu uspjele detektirati ilegalnog uzurpatora. Osobi koja nam je dojavila ovu priču zbog straha za vlastiti život, uz pomoć umjetne inteligencije promijenili smo identitet. Snimam se ovako zbog svoje sigurnosti. Molim vas da dođete u općinu Dugi Rat, mjesto Suhi Potok, da vidite kako se rade nelegalni objekti na pomorskom dobru. Institucije smo mnogo puta zvali, ali nisu odradile svoj posao. Molim vas da dođete kod nas i vidite kako netko može ilegalno graditi i nikom ništa. Hvala vam. Kako je moguće da su institucije prespavale ovu ilegalnu gradnju, što na sve kaže prozvani poduzetnik koji sumnjiče da je uzurpirao pomorsko dobro i u konačnici hoće li ova priča završiti u maniri pojeo vuk magare, na teren je otišla istražiti naša ekipa. Sve je počelo kad je počeo lockdown. Odjedanput su doveli bagere, strojeve i počeli graditi to. Ilegalno postavljaju te lučice u nadi da će se to naravno kasnije legalizirati. Pretežito rade pred vikend, petak, subota, nedjelja, kad znaju da im inspektori neće doći na mjesta događaja. Ovako zvuči prokušani recept ilegalne gradnje malenih lučica u Dalmaciji. Bez potrebnih dozvola sagrađena je i ova u Suhom Potoku. Nasipavalo se sve i svašta što su uspjeli nabaviti od materijala. Građevinski otpad, kamen, sve skupa. Vratimo se u prošlost uz pomoć geoportala. Prije 13 godina mjesto na kojem je danas lučica izgledalo je ovako. 2014. mul se širi u lijevo nekoliko metara. 3 godine kasnije, 2017. lučica se još dodatno širi. I konačno, od 2021. lučica dobiva i ovaj betonski dio. Jedino logično pitanje, gdje su sve ove godine bile institucije? Ljudi su prijavljivali, bili protiv toga. Institucije sve znaju, samo što ništa ne poduzimaju. Zna se sve ko radi, samo svi šute i niko ništa ne govori. Splitsko-dalmatinski dožupan sve zna. Ta lučica nije legalna, ona nije ucrtana u prostorni plan i ona nema adekvatne akte za gradnju, tako da je ona u potpunosti nelegalna. Da se radi na inicijativu investitora čija je kuća zapravo u samoj blizini koja ima brod i bavi se turizmom. Ali bizarnim potezima nelegalnih graditelja kraja nema. Dakle, ovdje je slučaj da investitor, nakon što je zahvat doveo u visoku fazu izvodljivosti, odnosno gotovo u cijelosti ga je već i proveo, nasuta su kamenja, na okoliš je već izvršen određen utjecaj i tek onda nakon toga se ide u pribavljanje dozvola. A što je ovdje napravljeno, odlučili smo i sami istražiti. Tek što smo zaronili, imali smo što i vidjeti. Umjesto kristalno plave boje, zateklo nas je ovo. Situacija ovdje pod morem nije nimalo dobra, vidljivost je manja od 10 cm na nekim mjestima. Sa snimkama smo otišli na zagrebački PMF kod biologa Kružića. To je ovi oblaci su u biti oblaci zemlje koje se ispire, vidi se mutež, znači to je to ispiranje zemlje, znači to je smeđe crvena boja i normalno građevinski materijal koji je, evo tu vam je recimo šljunak sa zemljom. I to je apsolutno protiv svih propisa. Građevinski katastrofa, ekološki još veća katastrofa i živi svijet recimo 500 metara okolo će jednostavno krepati, ostaće samo pustinja, mulja i ništa više. Po odgovore vraćamo se u Suhi Potok, no čim su nas zamijetili, ubrzano s leđa čujemo glas. Kako vas nije sram? Muškarac koji se isprva ne želi predstaviti kreće u verbalni napad. Sram vas bilo. Ja sam porezni obaveznik Republike Hrvatske i sram vas bilo. Sramo, idemo nečemu.
Kako ste vi ljudi? Ko vas je zvao? A ko ste vi? Čekaj se. Zašto snimate ovo sad? Čekaj, ne. A ko ste vi? Ja sam ovdje radnik. Ja sam radnik. Lučić kako radi sad? Općina. Znači, općina van ovo radi, općina van ima dozvolu. Nakon nekoliko minuta negodovanja, dvojac nam odlučuje pokazati kako je s Lučicom zapravo sve u redu. I tek što smo krenuli... A čekajte, šta je ovo? A to je... Ne znam ni ja šta je to. Ne znam ko je to bacio. A čekajte, a šta je ovo tu? Ne znam ko je to bacio. Ne znam ko je to bacio. No slučajno evo još pločica. U županiji kažu kako su pronašli vatrogasno rješenje. Ono što jesmo postigli kratkoročno, onda u isti tren je u suradnji sa općinom Dugi Rat postavili smo barijere. Gdje su danas i sami možete vidjeti. Nelogičnostima kraja nema. Dolazi do pomalo apsurdnih situacija da država, odnosno općina, zapravo sufinancira obnovu i sanaciju ilegalne lučice. Ali pazite najbolji dio. Predstavnik udruge brodara iz Krila Jesenica kaže kako ovo nije jedina ilegalna luka. Bili smo prisiljeni ići na nelegalno rađenje, nasipanje lučica da bi imali gdje smjestiti svoje brodove. Nije po zakonu, ali to ne možemo opravdati, ali mislim da jednostavno nismo imali izbora. Nema adekvatnih sankcija, jako rijetko se propiše povrat u prvobitno stanje. Ali u Hrvatskoj na kraju sve završava ovako. Napravite mi vi nešto. Pomognite mi. Nemojte mu odnemagati. Pomognite mi. Napravite nešto. E, gospodine Trgo, da ste imali sve potrebne dozvole, ne bi vam trebala naša pomoć. No, čuli smo čovjeka koji se predstavio kao radnik, a zapravo je sin gospodina Trge, da sve dozvole i radove zapravo ima općina. Javilo nam se i resorno ministarstvo koje kaže da je podnijelo kaznenu prijavu. A jesmo li uhvatili općinu s prstima u pekmezu, idemo odmah uživo saznati. Našem pozivu odazvao se načelnik općine Dugi Rat. Gospodine Bauk, je li općina sagradila ovu lučicu i ima li ova lučica sve potrebne dozvole? Ne, općina Dugi Rat nije radila tu lučicu. Općina je Dugi Rat dapače reagirala 2013. i 2014. godine i zabranila pristup toj mikrolokaciji za nelegalno nasipanje. Isto tako smo u tom vremenu i prijavili svim institucijama Republike Hrvatske za nelegalno nasipavanje. Dobro, jeste li vi kao općina radili na sanaciji ove ilegalne lučice? Općina Dugi Rat po svom planu upravljanja pomorskom dobru svake godine sanira plaže, lučice, to jest lukobrane i pera. Ukoliko je došlo do nekakvih nepogoda, vremenskih nepogoda, mi smo dužni sanirati. Pa dobro, ali koju poruku šaljete svojim sumještanima? Vi sanirate lučicu koja nema dozvole. Ne, mi saniramo pelo. Mi saniramo inače sve što je na području pomorskog dobra, bilo ono legalno ili nelegalno. Ukoliko vidimo da prijeti, znači da je prijeti i dalje plažama i objektima koji se nalaze u sami prostor pomorskog dobra, mi smo dužni to napraviti. Normalno dužni smo, ali u suglasnost lučke kapetanije. Gospodine Bauk, hvala vam. Po još odgovora kako riješiti problem izgradnje ilegalnih lučica, idemo u Split. Tamo nas čeka ravnatelj lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoj Marojević. Gospodine Marojević, evo čuli smo predstavnike udruge brodara Krila Jesenice. Je li točna informacija da bez ilegalnih lučica ne bi ljudi imali gdje sidriti svoje brodove? Dobar večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Naravno da ta teza nije točna, da pače ona je potpuno pogrešna. U principu ni na kakav način ne možemo pronaći opravdanje za bespravnu izgradnju bilo koje luke. Tim više što je prostornim planom općine Dugi Rat predviđene tri luke nautičkog turizma, tri luke otvorene za javni promet, pet sportskih luka, tako da se u jednoj legalno zakonitoj proceduri itekako može doći do svih važećih dozvola izgraditi luku. Možda najbolji primjer taj da ćemo mi na jesen početi sa rekonstrukcijom i dogradnjom postojeće luke u Krilu Jesenice. Vrijednost tih radova je preko 18 milijuna eura, a svih 100 plovila koje su trenutno u luci u Krilu bit će zbrinuto unutar luka u Splitsko-dalmatinskoj županiji kojima upravlja Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije. Tako da doista nije potrebno govoriti o tome ima li vezova, ima vezova, postoji procedura koja se mora poštovati. Vama izgledno da će se sad ova lučica ukloniti i da se sve vrati u prvobitno stanje?
Gledajte, zakon je tu vrlo jasan. Onaj ko je bespravno izgradio bilo kakav objekt na pomorskom dobru mora ga vratiti u prvobitno stanje. Međutim, riječ je o doista velikim investicijama. Za onoga koji bi taj projekt vratio u prvobitno stanje, vrlo često to padne na samu državu, pa onda postoji jedna druga mogućnost, a to je da se na prostoru Suhog potoka prostornim planom definira ili luka nautičkog turizma ili luka otvorena za javni promet. Ukoliko se prostornim planom definira jedna od tih dvije luke, onda se u postupku ishođenja lokacijske građevinske dozvole može legalizirati taj postojeći objekt. Pa dobro, ali evo, koja se poruka šalje ako se nelegalna luka može legalizirati i koliko država gubi ovakvim privatnim lučicama? Pa naravno, država gubi prije svega lučke pristojbe, lučke naknade, ali čini mi se da je to puno manje važno. Važnije je dovesti red u luke. Po meni ovdje puno važnije da se taj dio pomorskog dobra vrati u prvobitno stanje nego da se legalizira. Mislim da je to jedna poruka svima onima koji bespravno grade, da jednostavno država to neće prihvatiti i to je jedini način da se uvede red. Ovdje je puno važnije pitanje uvođenja reda nego financijskog prihoda za državu. Gospodine Marojević, hvala što ste se odazvali našem pozivu.